Ovi tankeri prevoze sirovu naftu iz Iraka. Nafta se vadi na najvećim iračkim pomorskim platformama nedaleko od teritorijalnih voda Kuvajta i Irana. Stručnjaci su zabrinuti da bi rast napetosti između Amerike i Irana mogao utjecati na ekonomiju Iraka, koja se još oporavlja od posljedica rata i dugogodišnje nestabilnosti. Irak ne smije biti uvučen ni u kakav sukob u regiji. Ne želimo se miješati u poslove drugih država. Fokusirali smo se na to da se pobrinemo za svoju ekonomiju. Sjedinjene američke države su u maju u zaljev poslale ratne brodove, među kojima i nosač aviona, kao i bombardere B-52. Osim toga, poslale su 2500 vojnika, raketni sistem Patriot i avione za nadzor i praćenje. Irak svakog dana izveze blizu 3,5 miliona barela. Većina toga proizvede se na platformama poput ove. Rast napetosti između Amerike i Irana, kao i nedavni napadi na tanker u zaljevu, izazivaju bojazan. Petina svjetske proizvodnje nafte prolazi kroz Hormuški tjesnac. Amerika je optužila Iran da je u proteklih nekoliko sedmica napao 6 tankera u regiji. Iran odbacuje svaku odgovornost i navodi kako je riječ o opasnim optužbama. Nestabilnost je porasla u četvrtak nakon što Iran srušio američku bespilotnu letjelicu koja je narušila iranski zračni prostor. Sjedinjene američke države tvrde da je letjelica bila u međunarodnom prostoru. Analitičari navode kako Iran pokušava iskoristiti strah od regionalne i globalne nestabilnosti u svoju korist. Jedno od najjačih iranskih odbrambenih oružja je ograničavanje izvoza nafte kroz Hormuz. To bi bio veliki udar na iračku ekonomiju. 98% njihovog izvoza nafte ide tim putem. Situacija je kritična. Predsjednik Trump izjavio je da je nakon rušenja američkog drona vojska bila spremna da uzvrati udarac Iranu. Ipak, naredio je obustavljanje operacije svega 10 minuta prije nego što su poletjele prve rakete. I Iran i Sjedinjene američke države kažu kako ne žele rat. Teheran od ranije ističe da ako oni ne mogu izvoziti naftu zbog američkih sankcija, onda i niko drugi neće moći izvoziti. Upravo to brine posadu brodova poput ovog koji prevoze milione barela za tržišta širom svijeta.